kako bez puno muke da napravimo domaću pitu, a to najbolje zna naša sagovornica Sara Bero. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala što ste nam došli u posjeti. Evo, mi da kažemo, malo pre smo i našim gledaocima nekako preporučili koja je to mjesta da posjete za vikend, ali svi vole vikend i da bi uživali u domaćoj hrani. Tad imamo svi vremena da se posjetimo malo više kuhinji i nekako kuhinja nije ista bez mirisa domaće prave pite. Koju vi pitu volite i koju ćete nam ovog jutra preporučiti? Pa mi generalno ovdje forsiramo pite sa zeljem domaće. Moram da istaknem da u našem pijestu nema nikakvih aditiva, niti u lisnatom, niti u pitama. Sad ću vam na moment pokazati gotovu pitu. Evo da vidimo kako izgleda i gotova pita. To je ta zeljanica koja je aktuelna. Evo. Da li nju Podgoričane najviše vole? Da, zeljanicu i burek sa mesom. To je definitivno i ovako vam izgleda rezani burek sa mesom. Evo, to je nešto što je, ajde da kažem, nešto što se najviše traži ovdje kod nas. Ja ću svakako sad dok pričam da vam pokažem kako to mi radimo, ali moram da naglasim da je to naša tradicija stara 100 godina. Moj prađed, djed, otac i eto sad je tata mene ubacio tu i naravno moj brat također to radi. Mi isključivo radimo sa domaćim tijestom, znači bez aditiva, ništa specijalno ne stavljamo u tijesto, stavljamo brašno, vodu, so, tijesto se mijesi dan unaprijed, znači obavezno kako bi odmorilo i kako bi se sjutradan rastezalo. Znači, drage moje domaćice, kako bi vam tijesto bilo bolje i kako bi se lakše rasteglo, potrebno je da ga umjesite dan unaprijed. Znači, u tijesto se ne stavlja, opet ću da naglasim, ama baš ništa, znači, morate se sad malo odmaći, jer ja to radim, evo ovako, ne svakidašnje, naravno, nije to domaće, ali za ovo potrebna je itekako dobra vještina. Pa to sigurno sam da posebno možda ove mlađe domaćice to ne bi mogle. Ali naravno, naše stare nane ili babe, oni to razvlače rukama, mi to radimo malo drugačije. Opet je ovo, ajde da kažem, burek. Mada se i pita može razvući ovako, to je ova zeljanica. I sad, postoje li neki možda onako neki trikovi kojima se vi služite, naravno, a otkrili biste nam ovoga jutra ipak? Trik vam je, kao što sam rekla, jedini, pošto eto često i mene u live-u pitaju ljudi koji me prate kako se tako razvlači, trik je da tijesto umjesite jedan dan prije no što budete planirali da pitu razvučete. Znači, kada ga umjesite, iskuglate ga u male kuglice, naređete ga u uljanoj tepsi, ostavite ga da odstoji. Znači, ovo obavezno skidamo, ove okrajke, zato što su to... To je debelo tijesto, mi baš i ne volimo ovdje naši Crnogorci puno tijesta. Evo je, sad ću vam napraviti jednu zeljanicu. Dobro, a koliko vježbe je potrebno, posebno za onaj dio koji ste nam malo prije pokazali? Pa, iskreno da vam kažem, ne baš puno. Mi smo kući prvo radili sa krpama, to je najlakše, ajde da kažem, nekako da se vježbate. Znači, tata nam je od malih nogu da nam krpu skvašenu i tako smo učili da pravimo burek i naravno kasnije smo ušli u radionice i evo. To je to. Eto ga. Spremno je. Možete li još da nam kažete, evo za kraj, koja je to prava mjera sastojaka? Kako da znam? Pa, na primjer, u kilo brašno dodate pola litara vode, kašikicu soli, umjesite dobro, možete ručno, ostavite da odstoji nekih 15 minuta. Kada odstoji, iskidate tijesto u male kuglice, uljate kuglice i ovako, znači ovako se oni se uljaju, naslože se u tepsiji i onda vam je mnogo lakše da sjutra radite. U redu je to. Hvala vam lijepo, Saro, što ste izdvojili vrijeme za naš jutarnji program. Hvala vama i baš mi je drago da ste bili tu. Hvala što ste nas ugostili. Dakle, to čuli ste i kako da napravite domaću pitu. Mi smo ovoga jutra se odlučili za zeljanicu, ali sigurni smo da je postupak prilično sličan, odnosno to već najbolje znaju domaćice i za ostale pite. A čuli ste da mi u Podgorici najviše volimo zeljanicu, a i burek sa mesom.